Evo, stegli smo Zlatnu dolinu. Neki su nas preduhitrili i parkirali su pre nas, ali čeka na Zlatnu dolinu. Zlatna dolina, ovdje doći, prava je milina. Aha, evo ti. Eto sada. Nije to selo, ali zasela. Ali uređeno je to dvorište, da vidimo šta sve ima. Osim pečurke. A, evo ti. Zlatna pečurka. Zlatna pečurka. Aha, rakija sa travama. Sve je to u etno stilu. Ovo ti je civilizacija Djavolje Varoši. Aha. To je pare puta, podnoži šume. Leto se svetio čovjek i napravio ribnjaku. Evo tu su ribe. U prirodnoj biše vodi. Evo gdje se oni kupaju, evo su jasni. Ne gureći sad si došla ovdje gdje jasni. Vidi ono u jatima ovdje. Ovdje se mreći. Gledaj koliko ih ima. I doli ih ima još više. U onom trećem ribnju. Nacrpi sad u ovaj crpac. Pohvate mi neko. Gdje su nam do? Aha. To je jegulj. A to nisu one naše pastrci iz Garvana. Bele. Ove su nekako sive.